Assalamu alaikum, mir neka je s vama. Ja sam Sadmir Mustafić, a vi slušate program Međlisa Islamske zajednice Livno. Ramazanske pripreme. Za ovaj poseban mjesec, u kojem dobro prevladava zlo, osmijeh pobjeđuje tugu, porodična okupljanja potiskuju samoću, džamijsku tišinu ruše dječji glasovi na teravijama, svaka muslimanska porodica bi trebala da izvrši pripreme za doček Ramazana, kako bi ga u svoj dom prihvatili i dočekali u što ljepšem okruženju. Jer ipak, to je naš najdraži gost. Kako se približava ovaj mubarek mjesec, u nama se javlja želja za postom i ibadetom. Već zamišljamo ljepote zajedničkih iftara, vrućih somuna, iščekivanja ezana, radosnih teravija. I da bi mjesec Ramazan bio što ljepši u vašim kućama, mi vam preporučujemo da sa svojim ukućanima uradite sljedeće. Održavanje porodičnog sastanka. Da, čitava porodica prije Ramazana potrebno je da se okupi kako bi se razmatralo o pripremama za Ramazan. Svaki član porodice treba da predloži svoje mišljenje i prijedloge u vezi ramazanskih aktivnosti. Roditelji moraju da uvažavaju mišljenja svoje djece, ali i obrnuto. Ovaj sastanak je potrebno održati, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek muslimane unaprijed posjećao na dolazak Ramazana i važnost pripremanja za njega. Na tom sastanku, kao porodica, treba da dogovorite između ostalog sljedeće. Ko će da budi na sehur, obavljanje namaza, učenje Kur'ana, pomaganje oko iftara, odlazak do trgovine po namirnice za iftar, iščekivanje iftara i praćenje kandilja, odlazak na teraviju. Na porodičnom sastanku roditelji trebaju zadužiti svoju djecu, da svaku noć pred iftar upućuju Allahu Dželešanuhu dove, jer u tim trenucima se dova ne odbija, a posebno djeci. Za svaku noć posebna dova. Također, treba se dogovoriti i oko obilježavanja mubarek noći Bedra. Nakon povratka iz džamije, bilo bi lijepo da djeca svojim roditeljima naprave program i prepričaju čitav događaj oko bitke na Bedru, pouke i poruke. Također, trebamo isplanirati i obilježavanje najbolje noći, Lejletul Kadra. Obavezan odlazak u džamiju, a nakon džamije noć provesti u ibadetu. Bilo bi lijepo da se ukućani dogovore oko dova, koje će dove tu noć najviše da uče. Roditelji trebaju podučiti djecu riječima zikrulaha, istikvara i sl. Ako neko od ukućana, posebno neko od djece ili omladine, zna učiti u Kur'anu, da tokom Ramazana prouči jednu hatmu i da je na kraju pokloni svojim umrlim. I na kraju kao zaključak, porodica mora jednoglasno usvojiti da iz Ramazana trebaju svi izaći bolji, zdraviji, Allahu draži i sa oproštenim grijesima, kako bi Bajram dočekali što veseliji i ljepši. Rabu hodim stazom pravo, kao kandil trepti duša, kada govor Božji sluša. Kada govor Božji sluša.